Hrvatsku granicu čuva policija. Bude li problema, čuvat će je Hrvatska vojska. Naravno, sudjelovat će i NATO pakt ako bude problema. Ali ako i sve to ne bude išlo, mi smo mirni jer će granicu čuvati Miro Bulj. U zapadnoj Hercegovini, jugozapadnoj Bosni, živi mahom hrvatsko stanovništvo. I ono što se neće svidjeti stanovnicima, ideja postavljanja žice, vojske ili bilo kakvo naoružavanje,